Evo, pozdrav svima najprije na ovom jednom posvećenom mjestu iz povijesti našega naroda. Treba samo reći nekoliko riječi, već u uvodu je rečeno nešto najbitnije iz povijesti ovoga kraja. Na nijednom jadranskom otoku, niti nigdje u priobalju nema ovakve utvrde. Možda ljudi na Krku ne znaju što imaju, to je jedan od većih problema. Drugo, jedino krčki knezovi imaju kaštele na način kakvih oni imaju. Oni su bili samostalni, uvijek pod patronatom Venecije, Metačke republike, ali su u velikoj mjeri bili samostalni i jedini su knezovi, odnosno plemićka obitelj na Jadranskoj obali koji su imali nasljedno kneštvo. To znači da su imali pravo da im se potomci i dalje budu de facto feudalci, zapravo nekakvi glavari čitavog ovoga područja. O samom Gradecu znamo jako malo. Ne znamo od koga je gradio, ne znamo tko su graditelji, ne znamo kada je građen, ne znamo po kojem projektu je građen. Evidentno je radi se o projektu, to nije napravljeno s brda s dola. Kamen kojega vidite ovdje, na ovome mjestu ne postoji. Ovdje je osnova fliš, pješčenjak, zemlja, sasvim drugi materijal. Ovaj kamen je dopeljan sa lokaliteta negdje otprilike 2 km udaljen odavde. To je bio veliki zahvat. Sam tlocrt, oblik kaštela, podsjeća na nekakve utvrde kakve se nalaze na području sjevera Italije, na području Lombardije, odnosno Veneta i zaleđa Venecije, u razdoblju između 11. i 13. stoljeća. Prvi pisani spomen koji je sačuvan o Gradecu, a Gradec se nije zvao tako u vrijeme kada je on postojao, u dokumentima se naziva grad ili Kaštelić ili Kaštel Rovoznik ili Rogoznik, kako ga ko akcentira. Danas se tako naziva ova dolina ovoga potoka koji se ulijeva, odnosno koji teče u Vrbničko polje, koje je nekad bilo periodičko jezero, naravno nije bilo polje u današnjem smislu riječi. Sam taj naziv govori o zapravo i položaj zapravo je neobičan jer se nalazi usred otoka u šumi na jednom skrovitom, nevidljivom praktički mjestu, ali zapravo na jednoj vrlo važnoj poziciji na jednom kopnenom putu koji povezuje grad Krk i istočni dio otoka, odnosno luku koja se nalazi ispod sela Risika, a to je područje luke Sveti Marek. Naime, crkva Svetoga Marka koja se nalazi dolje na onom vrtu je također na jednom povijesnom mjestu, naravno starijem. Tamo se nalaze ostaci jednog prapovijesnog naselja, na tom istom mjestu se nalaze tragovi, danas je to već dijelom i devastirano sa izgradnjom svega onoga što je dolje, jedne rimske vile. Ta rimska vila ima i mozaike, materijali se nalaze kod nas u muzeju u Rijeci, nalaze se u Arheološkom muzeju u Zagrebu, s tog mjesta nije nikad sustavno istraživano. Također krčki knezovi su tamo napravili kao nekog duhovnog čuvara i tu kapelu posvećenu Svetom Marku. Vjerovatno je investitor bio upravo knez Marko koji se spominje ovdje 1308. i 1309. godine. To su prve godine u kojima se spominje ovaj položaj gdje ga knez Marko naziva svojom djedovinom. To znači mjestom koje od starine pripada njihovoj obitelji. Prema tome, po načinu gradnje, po detaljima, ovo je mjesto koje je građeno prije vatrenog oružja. Nije bilo potrebe za nekakvim zidinama kao što znate, kulama, kao što ima recimo Krčki kaštel koji je mnogo kasniji zapravo. On je nastao sklopom više faza, više dijelova u kutu zapravo samih fortifikacija krčkih zidina i zapravo je artikuliran konačnici tek u 15. stoljeću.